multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Dobro večer i dobrodošli. Evo mali moment pažnje ako možemo da dobijemo. Prije svega koristim priliku da se zahvalim organizacionom odboru što me je pozvao večeras, a što je pozvao i vas, da svi zajedno damo mali doprinos, da učinimo našim dragim gostima ovdje u Bijelom polju, koji su došli iz Ukrajine, boravak ljepšim i ugodnijim, sa ciljem da im pomognemo da možda barem na neki moment zaborave sva ova zbivanja u njihovoj državi. Kao što znate, trenutno je u Ukrajini ratno stanje i zahvaljujući dobroj organizaciji hotela Bijela Rada, Ukrajinske ambasade u Crnoj Gori i Ministarstva vanjskih poslova, obezbijeđen je smještaj i hrana za 14 porodica iz Ukrajine koji su već nekoliko dana naši gosti ovdje u Bijelom polju. Prije svega, kao građanin Bijelog polja, građanin Crne Gore, zaista siguran sam zajedno sa vama, ponosan sam na prije svega naš grad i na sve naše građane koji su već istog momenta dali svoj doprinos i pomogli da cjelokupna organizacija i ostanak, odnosno boravak naših gosti ovdje u Bijelom polju bude bolji. Veći broj institucija, donosioca odluka se uključio i pokušao da da i već dao svoj doprinos da obezbijede i hranu i uređaje i garderobu i za djecu i za dame i gospodu koji su ovdje sa nama i kako znamo i kako smo čuli od organizacionog odbora, ovo je poruka koju je Bijelo polje poslalo Crnoj Gori i cijelom svijetu, da smo mi prije svega dobri ljudi i da smo mi ljudi koji brinu o drugima, a evo još jedan od dokaza svemu tome jeste i večeras puna sala naših uglednih privrednika i donosioca odluka i predstavnika institucija i opštine Bijelo polje. Koristim ovu priliku da sa ovog mjesta zahvalim svim medijima koji su dali nemjerljiv doprinos da se prije svega jasna poruka pošalje iz Bijelog polja, da je Bijelo polje grad svih građana Crne Gore, ali da smo otvoreni i za sve druge da budu isto tako ispoštovani i isto tako lijepo da se osjećaju u našem gradu. Moram nabrojati televiziju Vijesti, dnevne novine Dan, dnevne novine Vijesti, posebno lokalni javni emiter Radio Bijelo polje, televizije Crne Gore i svi drugi međunarodni mediji koji su prenijeli informaciju o tome da je naš grad obezbijedio za 14 porodica iz Ukrajine da se ugodno osjećaju u našem gradu. Veliki broj je događaja, veliki broj je građana i preduzeća koji su u svojoj režiji u prethodnih nekoliko dana dali doprinos da je ljudima i građanima Ukrajine kod nas bolje. Završit ću, prije nego što dam riječ predstavniku organizacionog odbora, da zaista se zahvalim još jednom svima vama koji ste došli večeras i da siguran sam u nastavku u narednim danima ćemo opet dati svi svoj doprinos, ali sa željom da jednostavno se ovo ratno stanje što prije završi i da se ovi ljudi bezbjedno vrate svojim kućama, jer siguran sam da mi je ipak tamo najbolje, bez obzira koliko god mi želimo da njihov boravak učinimo ljepšim u Bijelom polju. Koristim priliku da pozovem mojeg kolegu i našeg uvaženog sugrađanina, gospodina Zdravka Janjuševića, da ispred organizacionog odbora se obrati vama, a ja ću iskoristiti priliku da vam kažem svi vi koji ste večeras spremni da pomognete i da donirate, da se iza mene nalazi jedna kutija u koju možete ubaciti vašu donaciju. Na svim stolovima imate koverte. Evo ja ću kao neko ko se prvi večeras obratio, podržati ovu akciju, a pozivam i sve vas da se također uključite i da podržite. Evo kolega Janjušević, izvolite. Hvala kolega, dakle ne treba puno da se govori.
ova slika i ovi ljudi govore više nego hiljadu riječi. Mi smo večeras ovdje da pomognemo napaćenom ukrajinskom narodu koje je zadesila agresija Rusije. Mi želimo s ovog mjesta da pošaljemo poruke mira, da pošaljemo poruke sloge i da pošaljemo riječi koje će u narednom periodu zavladati svijetom, a to je mir u svijetu. Dakle, ovu priliku želim da iskoristim da se zahvalim menadžmentu hotela Bila Rada koji je pokazao solidarnost sa ukrajinskim narodom i prvi otvorio vrata izbjeglicama iz Ukrajine kako bi našle svoje utočište i zaštitile svoje porodice. Mi želimo da u ovu akciju pozovemo sve ljude dobre volje, sve privrednike. Vrata organizacionog odbora su otvorena, svaki pojedinac, svaka institucija, svi zajednički možemo biti članovi organizacionog odbora i na taj način pokazati da želimo zaista da pomognemo ovim ljudima. Mi hoćemo da se oni osjećaju kao kod kuće. Mi smo to i pokazali, a narednih dana ćemo nastaviti sa sličnim akcijama i manifestacijama koje će doprinijeti da ovi napaćeni ljudi ovdje u Bijelom polju nastave da žive i mi ih pozivamo da budu sa nama i mi ćemo biti uz njih. Hvala i... Sada ću zamoliti Tatjanu koja je jedna od građanki Ukrajine sa nama da se obrati svima vama, a za to smo obezbijedili i prevod. Tatjana, please. Я хочу поблагодарить от имени всех наших украинцев Белое поле, всех жителей, граждан Белого поля, Черногории, мэру, отелю Белорада за прием такой теплый. Мы очень благодарны, что нам предоставили жилье, еду. Мы всем говорим огромное спасибо. Спасибо огромное. U ime svih Ukrajinaca koji su došli u Bijelo polje, želim da se zahvalim svim građanima Bijelog polja, gradonačelniku Bijelog polja, hotelu Bijela Rada i svim ljudima koji su nam pomogli. Ovdje se osjećamo sigurno i imamo topli obrok, imamo smještaj i još jednom želim najsrdačnije da se zahvalim svima onima koji nam pomažu. Evo, danas, da nije bilo jednog slučajnog intervjua na temu visine cijene koštanja hljeba, prosto ne bih znao za ovu manifestaciju, jer sam toliko zauzet ovih dana da me prosto nema u aktivnim događajima u Bijelom polju. Kad sam čuo za ovu manifestaciju, odlučio sam odmah, iako sam to planirao mnogo ranije, ali nisam na moje saradnike prenio, tako da kasnim, ali će moja firma, odnosno pekara, koja radi u sastavu Kurt Grossa, će donirati sav hljeb, pa i peciva za ovu grupu onesrećenih koji su danas gosti Bijelog polja, ja bih tako nazvao. Pored toga ćemo iz mljekare, čisto isto da kažem, vlasnici mljekara će obezbijediti jogurt za čitavu ekipu, za svo vrijeme i to ćemo redovno snabdijevati, da ne bi pravili zalihe, znači svako jutro će biti i hljebu i mlijeko na raspolaganju onima koji hrane ove goste iz Ukrajine. Prije svega želim sve da vas pozdravim i da se zahvalim na prilici da večeras kažemo par riječi vezano za donatorsko večer koje je organizovano ovdje u hotelu. Večeras sam tu u ime predsjednika opštine koji nije mogao da zbog svojih obaveza dođe, pa je zamolio mene kao jednog od potpredsjednika da u njegovo ime budem ovdje na ovom skupu i da u ime opštine Bijelo polje iskažem na koji način će opština Bijelo polje pomoći izbjeglice iz Ukrajine koji se trenutno nalaze u ovom hotelu. Želim da iskažem dva osjećaja koje trenutno ja lično osjećam. Jedan je zadovoljstvo zbog broja ljudi koji su se odazvali u ovoj donatorskoj večeri, ali drugi sam tužan zbog razloga zbog kojeg smo se okupili, da je sreće da nas bi dočekivali turiste iz Ukrajine, ali nažalost znamo u kojoj se situaciji nalazi njihova zemlja i drago mi je što kao opština možemo na neki način da pomognemo. Prije svega koristim priliku da se zahvalim menadžmentu hotela koji je, ajde da kažemo, prvi pritekao u pomoć i nekako pokrenuo sve nas ostale iz Bijelog polja da slijedimo njihov primjer, da ih prije svega posjetimo, da se uvjerimo da li su, u kakvom su stanju, šta su to njihove potrebe i da adekvatno odgovorimo na njih.
večeras u ime predsjednika, jedan dio donacije uputit ćemo preko Crvenog krsta u hrani, igračkama, odjeći i svemu ono što bude potrebno sa menadžmentom hotela. Drugi dio donacije ćemo shodno našim procedurama opštinskim, obzirom da je izborna godina, na adekvatan način riješiti našim službama, pa ćemo obavijestiti menadžment hotela i u tom dijelu donacija, svakako ćemo i kao fizička lica donirati onaj jedan dio koliko je ko. Pa ja sam sa puta sad i jedno moje društvo ovdje, ja sam ispred mojih drugova danas ovdje da damo mali doprinos ljudima koje je zadesila ova nesreća i mislim da je ovo početak naših aktivnosti za doniranje ovdje u Bijelom polju. Dogovorili smo se da sa ovim donacijama danas počnemo i mislim da ćemo u narednom periodu uzeti još i više učešća. Još uvijek ne znamo način kako je ovo organizovano, ali ćemo se potruditi danas da dobijemo što više informacija da bi mogli potencijalnim donatorima da damo neke bliže instrukcije i da se uključimo aktivnije i da jednostavno napravimo disperziju, jer u raznim kontaktima smo do sad dobili informacije da je ogroman broj ljudi koji želi da učestvuje u raznim vidovima donacije i da pomogne ljudima koji su našli utočište u našoj državi, odnosno sad trenutno u našem gradu. Vaši prijatelji i vi ćete ovaj prvi korak donacije, da će biti u novcu? No? Sad isključivo u novcu, ali dogovorili smo se ukoliko bude potrebno ostalim stvarima, garderobi, namirnicama, namještaju, eventualno smještaju i tome slično.